Evo, jučer je predsjednik stranke vaš, gospodin Penava, dao par neodređenu malu izjavu da su sve opcije na stolu bez predsjedničke kandidature. Znači li to da će Domovinski pokret imati svog kandidata, da ćete koalicijskog, dakle HDZ-ovog podržati, ili čak Zorana Milanovića s kojim niste uložili molicu? Pa dobro, predsjednik stranke je zapravo htio istaknuti da o tome uopće nismo još ni razgovarali, jer zaista nismo niti na sjednicama predsjedništva, niti čak niti interno, nismo jednostavno razgovarali o predsjedničkim izborima. Ja osobno, kao član predsjedništva, zalagat ću se sasvim sigurno da imamo svog kandidata, jer je to jednostavno prilika da se dva, tri mjeseca intenzivne kampanje zapravo pokaže što stranka koje politike zagovara, za što se zalaže i po čemu je prepoznatljiva i drugačija od drugih srodnih stranaka. I mislim da je to dobra prilika, da to smo recimo iskoristili jako dobro u Zagrebu kad smo ušli u drugi krug gradonačelničkih izbora i jednostavno se etablirali protiv platforme Možemo. Dakle, mislim da je to uvijek dobra prilika za stranke, pogotovo manje stranke, novije stranke, mi to svakako jesmo, 4 godine smo, imali smo sjajnih rezultata do sada, znači jedne parlamentarne izbore, odličan rezultat ponovljeno na parlamentarnim izborima, odličan rezultat na lokalnim izborima, odličan rezultat na europarlamentarnima smo se etablirali kao treća stranka i mislim da je naša obaveza prema biračima da imamo svog predsjedničkog kandidata. Po vama je onda od te tri opcije to najizglednije? Meni je to najizglednije, a ako mene osobno pitate kao člana predsjedništva, sigurno mi gospodin Milanović nije u kom slučaju. Nekoga na umu imate već? Nemamo nikoga još na umu, ali razgovarat će se. Prilika je evo i ovaj tijekom ljeta, ljetne pauze da se o tome razgovara, a svakako puno ozbiljnije nakon ljetne pauze. Za ne bi ta opcija dva kandidata desna, kao što je bio slučaj za Škorovi i Kolindom, pomogu stvari za Zoranu Milanoviću da njima rasprednim glasom na desnici? Pa možemo to postaviti i drugačije. Ako se slučajno pojavi na ljevici kandidat Možemo koji je opće prihvatljiv, znači recimo ako istaknu neku osobu javno prepoznatljivu, sa javnim ugledom, ne stranačku, onda je Zoran Milanović u ozbiljnom problemu da uopće uđe u drugi krug, jer će se matematički ti glasovi razcijepiti. Zapravo, dakle, mi ne možemo razmišljati o tome što je u prvom krugu, se ne razmišlja o tome što je kome prihvatljivo i tko se ne bi trebao, da su mnogi tako razmišljali, onda bi na listama za Sabor bilo puno manje desnih stranaka, recimo, koliko je bio rasipanje glasova. Dakle, jednostavno svaka stranka koja drži do sebe mora ići sa kandidatom koji će ponuditi osiguravanje prepoznatljivosti. A onda u drugom krugu se može razgovarati koga se treba podržati ako se u drugi krug ne uđe. Mislim da su to osnove demokracije i neke demokratske kulture. Pa ja vam neću govoriti o situaciji u Splitu, ja sam tu u Saboru zadužen za ove saborske i političke teme, to će sigurno predsjednik stranke govoriti, to je njegova direktna ingerencija. Hvala lijepo.